Hvala potpredsjedniče Hrvatskog sabora, kolegice i kolege, u ime kluba HSS-a tražio sam stanku kako bih progovorio o problemu siromaštva, odlaska mladih iz RH i uzročno posljedičnim vezama sa Agrokorom. jučer je jedna TV kuća provodila anketu da li mi saborski zastupnici znamo da je u RH više od milijun ljudi siromašno. Porazna činjenica je, ona je točna za sve nas, da stvarno imamo toliko puno siromašnih ljudi u RH. Najveća stopa opasnosti od siromaštva je u Slavoniji, Baranji i Srijemu. 75% građana ne vjeruje u smjer kojim ide ova država. Danas evo raspravljamo o stanju u pravosuđu, gdje većina i zaposlenih u pravosuđu, ali i građana ne vjeruje u pravosudni sustav i to da smo svi jednaki pred sudstvom u RH. I upravo je to veliki problem koji je prouzročio da više od 100.000 mladih iz RH odlazi, da napušta i Slavoniju i Baranju, a i druge krajeve iz RH. I što mi poduzimamo? Što činimo i kroz ovaj zakonodavni okvir koji ovdje donosimo i što činimo u operativnom smislu u provedbi tih istih zakona? Građani jednostavno ne vjeruju ni u pravosudni sustav, ni ono što mi činimo da bi se promijenilo stanje. Jer do sad su odlazili mladi, uglavnom nezaposleni. Sad već odlaze i zaposleni koji su imali i solidna primanja, jer upravo iz ovih razloga niti vjeruju u smjer kojim ide RH, niti vjeruju u pravosuđe, niti vjeruju u gospodarski oporavak ovih nerazvijenih krajeva i jednaki pristup države putem nadležnih državnih tijela u ravnomjerni razvoj RH. Gdje je najveći prag, odnosno opasnost od siromaštva, rekao sam po statistikama u Slavoniji, Baranji i Srijemu, a i tu je Agrokor putem svojih tvrtki debelo prisutan. I ono što je naša zabrinutost i o čemu želimo i ovdje progovoriti, o čemu je već govorio kolega, da je veliki dio poljoprivrednih proizvoda koji su naša obiteljska poljoprivredna gospodarstva požnjela ove jeseni, završio u silosima u vlasništvu tvrtki koncerna Agrokor. Što će biti s tim urodom, da li će im biti plaćen, a isto tako svjedoci smo da smo zbog proglašene suše, već sam o tome govorio, očekuju se štete preko 500 milijuna kuna od suše u Slavoniji, ni riječi nismo dobili odgovora na koji način će se obeštetiti ti poljoprivredni proizvođači. Upućuju ih se na mjere ruralnog razvoja, mjeru 5.2, gdje oni zbog izgubljene dobiti, smanjenog prinosa i prihoda ne mogu se javiti, to je neprihvatljiv trošak. A s druge strane, naravno da suosjećamo sa građanima Zadarske županije, grada Zadra i Nina, čim su progovorili o problemima, o velikim štetama koje su stvarno se tamo dogodile, premijer i vlada ih pozivaju, obećavaju 100 milijuna kuna, a za Slavoniju i sušu ništa. I onda, što je istina, gdje smo tu mi ravnopravni građani? Gradonačelnik grada Slavonskog Broda je također pisao vladi, nema odgovora. Očekujem da i tu dobijemo odgovore i da se pomogne i poljoprivrednim proizvođačima Slavonije i Baranje. A vezano za Agrokor i ove probleme oko isplate uroda, do sad je to bilo korektno i treba sačuvati ta radna mjesta i te tvrtke u koncernu Agrokor i nijedna politička stranka nije protiv toga, ali se bojimo tko će s tim upravljati. Jer kapital ne pozna demokraciju, nego on njom upravlja. A to se pokazalo i ovim objavljenim ugovorom, da je kapital iznad demokracije, iznad zakona koje je donio ovaj Sabor, bar tako piše Jutarnji list. A znate kako kod nas baka Mara kaže, je, dite, istina je, bilo je u novinama. Pa i samo to tražimo, premijeru dođi, objasni da li je to istina ili nije, čega se bojiš. Ako je istina to što je Jutarnji list napisao kroz ovaj članak, onda se s pravom bojim za budućnost cijele Hrvatske, Slavonije i naših poljoprivrednih proizvođača. Hvala.